Medijski servis organizacije Islamska država Furat Media objavio je snimak na bosanskom jeziku u kojem poziva svoje pristalice da ubiju poslanika u parlamentu Srbije, gospodina Muamera Zukorlića, prenio je sarajevski portal SAF. Zukorlić ističe da se ne plaši prijetnji, ali da ih itekako shvata ozbiljno. Prijetnje razumijem veoma ozbiljno i sa svoje strane ću poduzeti sve što smatram važnim. Od nadležnih državnih organa očekujem prije svega bezbjednosne procjene, a potom i potrebne mjere. Neće nas uplašiti, nastavit ću da djelujem. Politika pomirenja nema alternativu. U videu se poziva da pristalice ISIL-a ubiju i doktora Safeta Guduzovića, Hafiza Džavada Gološa, magistra Elvedina Pezića i druge islamske daije, piše portal SAF. Sarajevski portal koji je prenio snimak zaključuje da je ovo jasna najava novih aktivnosti ISIL-a na Balkanu. Poručuje i da je ISIL neprijatelj islama i muslimana, te da bi vjernici trebalo da budu odlučni u borbi protiv ljudi koji su ubice i sljedbenici kulta smrti. Na ovu vijest, kako nam je rekao Zukorlić, reagovala je i Maja Gojković, predsjednica parlamenta. Gospođa Gojković me je odmah pozvala, izrazila svoju podršku i kazala da će zatražiti od nadležnih državnih organa da upotrebe sve resurse u cilju moje zaštite. Ovo, kako kaže, nisu prve prijetnje koje su mu upućene i dodaje. Nažalost, imam iskustva s tim. Postojala je verbalna prijetnja koja je prerasla u pokušaj izvršenja 2006. godine od strane slične grupe ovdje u Novom Pazaru. Znamo kako se to završilo. Bilo je još nekih prijetnji, ali nisu uvijek bile ovako eksplicitne, niti su uvijek imale adresu. Navikao sam da se nosim sa tim, zaključio je Muamer Zukorlić.